jutarnjih 24 sata zabilježeno 170 novih slučajeva. Dakle, bilježimo blagi pad u odnosu na pred 7 dana kada ih je bilo 176. A kako će nam biti u buduće, kakvi će biti trendovi, ovisi isključivo o nama samima. Broj trenutno oboljelih aktivnih slučajeva je 1088. U zadnjih 14 dana imamo 2009 novozaraženih, pa je stoga 14-dnevna stopa incidencije na 100.000 stanovnika 49,1. U protekla 24 sata testirano je 5397 osoba, što daje postotak pozitivnih od 3,15%. Na bolničkom liječenju je 154 osoba, dakle 5 više nego jučer, od kojih je 12 bolesnika na respiratoru. Odnosno na jučer, novih bolesnika je 1 na respiratoru, a za primljeno u bolnice u posljednjih 24 sata je 25 novo zaraženih i oboljelih. U protekla 24 sata iz bolnica otpušteno 15 osoba. Nažalost, isto tako imamo preminulih 4, što nam daje ukupan broj od 8254 preminulih od početka epidemije. Muška osoba u KBC-u Split, 26. godište, u KBC-u Zagreb, ženska osoba, 29. godište, u općoj bolnici u Koprivnici, muška osoba, 36. godište, i u županijskoj bolnici u Čakovcu je ženska osoba 37. godišta. Niti jedna od te 4 preminule osobe nije bila cijepljena, a svi su visoke starosne dobi. Imaju određene komorbiditete, međutim, upravo cijepilo je moglo biti onaj faktor koji može promijeniti kliničku sliku i ishod ove bolesti. Čuli ste da je danas zabilježeno 170 novo oboljelih. Od 5397 testiranih, to smo prije tjedan dana, 23.7. imali 176 novo oboljelih, od 4911 testiranih, a tjedan dana prije toga, 16.7. bilo je 131 novo oboljelih, od 3966 testiranih. U prošlom tjednu je ukupno u prvih 5 dana, dakle od ponedjeljka do petka, bilo 710 novih slučajeva, dok je u ovom tjednu od ponedjeljka do petka bilo 786 novih slučajeva, što je za 9,3% više nego u prošlom tjednu. A 128 uzroka je sa dokazanom delta varijantom ili 84%, dakle udio delta varijante nam i dalje raste. Toliko za početak, hvala lijepo. Stoga valja spomenuti da je jučer izdana najnovija epidemiološka karta ECDC-a, gdje smo, komparirajući se sa našom turističkom konkurencijom, i dalje na vodećem mjestu. Dakle, činjenica da smo ostali u narančastoj zoni, kao i činjenica da bilježimo najmanji dnevni rast novozaraženih, upravo je to koje nas je na neki način utvrdila u statusu najsigurnije turističke destinacije. To je u ovom trenutku od iznimne važnosti. To je razlog na neki način za zadovoljstvo, ali isto tako razlog i za oprez. Moramo biti svjesni činjenice da je prema podacima e-visitora u ovom trenutku u Republici Hrvatskoj preko 1.700.000 turista. Imamo zdravstvenu sigurnost pružanja zdravstvene zaštite. Stoga su i u ovom trenutku u evaluaciji brojne opcije kako to postići. Jučer smo o tome razgovarali na znanstvenom savjetu, kada smo svi apostrofirali pametnu upotrebu COVID potvrda kao nešto što je neminovnost i kao nešto što će svakako poticati tu zdravstvenu sigurnost u zdravstvenom sustavu. To su elementi o kojima trebamo razgovarati. Osim produženja primjene u odluci o okupljanjima zbog učestalih pitanja o obvezi posjedovanja EU digitalne COVID potvrde za djecu prilikom odlazaka na okupljanja koja se organiziraju uz posjedovanje EU digitalnih COVID potvrda, dodana je odredba u kojoj se navodi da djeca mlađa od 12 godina kada idu na tu vrstu okupljanja, primjerice na svadbe ili slično s roditeljima ili skrbnicima,
tu potvrdu ne moraju imati. Inače, kako ne bi bilo nedoumica, naglašavam da sve ove odluke se primjenjuju na području cijele Republike Hrvatske, ali da je za područje Dubrovačko-neretvanske, Splitsko-dalmatinske, Šibensko-kninske, Zadarske, Primorsko-goranske, Istarske, kao i gradova Novalja, Senj, Karlobag, u Ličko-senjskoj županiji, 23. srpnja donesena posebna odluka kojom su uvedene strože mjere od onih propisane ovom generalnom odlukom o okupljanjima, te se na njihovom području, za razliku od ostalih dijelova Republike Hrvatske, primjenjuju te strože mjere. I ta odluka, kao i ove četiri navedene, o privremenoj zabrani, te odluka o privremenoj zabrani i ograničavanju prelaska preko graničnih prijelaza, primjenjuju se do 15. kolovoza.